Poštovani gledatelji, dobar dan. Na početku još jedne Čakule na Jadranu. Evo tko su nam danas gosti i kojim povodom. Na početku govorimo o 6. humanitarnim sportskim igrama karnevalskih udruga koje će se održati u subotu 13. kolovoza u Kaštrcu u Čurcu, a o svemu više govorit će Marijana Ban, voditeljica udruge Naša dica, Mario Ban iz udruge Kampaneli i Željka Perdić, predsjednica udruge Šušur, koja je organizira ovu sportsku humanitarnu manifestaciju u cilju senzibiliziranja javnosti za djecu s posebnim potrebama. A danas u studiju Čakule na Jadranu bit će nam gošća i mlada splitska pjesnikinja iz koje su već 3 knjige poezije, u pripremi je i 4. Teja Vrsalović Mušura, naša je današnja gošća, dakle s kojom ćemo čakulati o njezinim pjesmama, suradnji s piscima iz svih krajeva Hrvatske. Bila je naime prva urednica književne tribine Dalmatinska rapsodija u suradnji s udrugom Hrast Gunja, a čućemo danas uz Teju i pokoji stih. Današnja Čakula na Jadranu rezervirana je i za sportske minute. Naime, Split je u listopadu domaćin Evropskog prvenstva u tajlandskom boksu. Veliki sportski događaj, oko 600 sportaša iz 40 zemalja, imat će naravno i veliki turistički učinak. A detaljnije o ovom sportskom spektaklu govorit će Stipan Jurešić, predsjednik Hrvatskog saveza tajlandskog boksa. U današnjoj rubrici Tema tjedna govorimo o skorom završetku sanacije Splitske katedrale Svetog Duje, a očekuje nas i prilog sa svečanog otvaranja kulturne manifestacije Legenda o Miljenku i Dobrili u Kaštel Lukšiću. No, kao i obično, našu Čakulu započinjemo vremenskom prognozom do kraja tjedna. Sutra se očekuje postupan porast na oblake sa zapada uz kišu, pljuskove i grmljavinu te zahladnjenje najprije na sjevernom Jadranu i u zapadnim krajevima, a do kraja dana i u većem dijelu unutrašnjosti. Pljuskovi i mjestimice na zapadu i istoku zemlje mogu biti izraženi. U Dalmaciji će se zadržati pretežno sunčano i vruće. I dok će kiša sutra češće padati na sjevernom Jadranu, u četvrtak će to biti slučaj u Dalmaciji. Od petka ponovo sunčanije, ljetne temperature i sunce pratit će nas i tijekom vikenda, uključujući i blagdan Velike Gospe u ponedjeljak 15. kolovoza. Sanjaš rodni kraj i puno je nebo zvizda, ali nijedna nema sjaj. Nisam sit od ovog kruva, prašenice sanjam slad i isto me sunce grije, al mu nije isti sjaj. Nema mira, nema mira, iščupa sam srcu di. Kad se svome domu vrati, tek ću onda naći mir. Svratite kakos, kada svome domu dođe, tek ću onda disat moć. Pričaj mi o moru plavom, o mom kraju reci sve, neke stvari tebi male, srce moje zarobe. O starima koje pamtim,
a sad plove nebom sna. I odici šta tek dišu, prve kapje vrimena. Kad se svome domu vrati, tek ću onda naći mi. Nema mira, nema mira, sviđa svati te kakos. Kada svome domu dođe, tek ću onda disat moć. Sve šta želim, sve šta sanjam, ostalo je na mom pragu. Umoran sam od tužine, vraćam ti se zavičaju. Ima nešto šta me veže za to nebo, za to more. Ljubav šta je od sveg jača, misto šta se domom zove. Nema mira, nema mira, išu pa sam srcu di. Kad se svome domu vrati, tek ću onda naći mi. Nema mira, sreća svrati tek kakos. Kada svome domu dođe, tek ću onda disat moć. Kada svome domu dođe, tek ću onda disat moć. U povodu 6. humanitarne sportske igre karnevalskih udruga u subotu 13. kolovoza u Kaštel Sučurcu gosti su nam, evo redom kako sjede, Marijana Ban, voditeljica udruge Naša dica, Mario Ban, tajnik udruge Kampaneli, Željka Perdić, predsjednica udruge Šušur, koja organizira ovu sportsku humanitarnu manifestaciju, a u cilju senzibiliziranja javnosti za djecu s posebnim potrebama. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Evo, Željka, idemo odmah pitati kako je zapravo koncipiran program za subotu. Kako će to izgledati sve skupa? Izgledat će sve veselo i živo, kako i treba izgledati, jer zato se i zovu humanitarne sportske igre karnevalskih udruga. Osmišljeno je na način, dakle, da karnevalisti imaju jedan dio natjecanja u nekim igrama, ali ono što je najbitnije, sa nama su tu udruge koje skrbe o djeci sa posebnim potrebama i oni će imati svoje štandove na kojima će biti izloženi njihovi radovi, njihove rukotvorine, a karnevalisti imaju za zadatak prodati što više njihovih suvenira, a potom naravno i sa njima se družiti, veseliti, plesati. Kako je to izgledalo, evo, proteklih 5 godina? Kakve su bile reakcije publike Kaštelana, evo, da smo, s obzirom da smo u jeku turističke sezone, dođu li i turisti? Uopće, evo, kakve su reakcije? Pa reakcije su uvijek jako dobre. Prvi puta igre su održane u Solinu, potom 2 godine na Bolu i tada smo sakupljali prihod za štićenike doma, dječjeg doma Miljenko i Dobrila. Naime, bila nam je nakana, karnevalisti su se zaista odozvali iz Italije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. Nakana nam je bila jednoj štićenici doma kupiti stan za njen prvi korak u život po završetku srednje škole. Ona je upisala fakultet, evo, moramo se pohvaliti, završila je fakultet, udala se i prihod koji smo mi sakupili, nismo uspjeli kupiti stan, ali smo je dali za opremanje stana, tako da je to je bio nekako naš jedan zajednički poklon njoj za vjenčanje i za ulazak u taj njen jedan novi život. Lijepo. 2 godine smo to radili u sklopu adventa u Kaštelima, znači za vrijeme
božićnih blagdana, a evo po prvi puta sada to radimo ljeti u Kaštel Sučurcu u sklopu manifestacije koju organizira Sučuračka karnevalska udruga Kampanel, njihova ljetna fešta, pa smo igre spojili sa tim. Lijepo. Što je zapravo cilj ove manifestacije, ako ste vi već u velikom dijelu i kazali, koja bi bila osnovna poruka koja treba doprijeti do svih nas u stvari? Ja? Ono što mi želimo ovom manifestacijom postići, to je u stvari senzibilizirati što više javnost upravo za tu populaciju djece. Jer oni svi imaju, u svojim udrugama imaju radionice u kojima rade i izrađuju razne unikatne predmete, naravno sukladno svojim mogućnostima, ali to su zaista predivni predmeti koje oni i nemaju gdje plasirati, prodati. Naime, jako je mali broj mjesta gdje oni uopće to mogu plasirati. E pa sad, mi želimo da to ne ostane u njihovoj udruzi, nego da to ipak izađe van, da se to proda, a na drugu stranu taj prihod da oni ponovno mogu preusmjeriti u kupnju onoga što im je potrebno za daljnji rad. Marijana, evo da čujemo par rečenica o udruzi Naša dica iz Kaštela u osnovnim crtama. Udruga roditelja djece s posebnim potrebama Naša dica je iz Kaštel Novoga. Imamo 80 djece koji su članovi naše udruge. Udruga, ono što je sad trenutno najaktualnije, provodi projekt Slagalica kojeg financira grad Kaštela. Unutar toga projekta Slagalica provode se razne aktivnosti, kao što su, znači, radionice izrade raznih materijala, što će se zapravo i prodavati na ovoj manifestaciji. Zatim imamo pomoć, individualni pristup djeci, rad sa roditeljima, razvoj volonterstva i što će zapravo sve ići. Znači, pokušavamo što više osnažiti samu udrugu, s obzirom da, kao što znamo, udruge danas nailaze na velike financijske poteškoće, a sami ti projekti i financiranje iz projekata nije toliko sigurno. Kakvi su, evo recimo to tako, uvjeti života malih Kaštelana, djece s posebnim potrebama, evo u vašem gradu, evo čisto onako na dnevnoj bazi, koji su to problemi s kojima se susreću? Pa djeca s poteškoćama u razvoju, kao i odrasle osobe s poteškoćama u razvoju, najviše nailaze na probleme, znači, što se njihova prava dovoljno ne poštuju u njihovoj zajednici, kako bi se oni više mogli prilagoditi tome životu u zajednici. Znači, jako je bitno da idemo u tu inkluziju, da ta djeca osjećaju nekakvu sigurnost i da imamo što više sadržaja u samoj zajednici. Ne samo da djeca, nego i njihovi roditelji nailaze na razne poteškoće. Jedna od njih su i financijske poteškoće, oni imaju problema, znači za njih je potrebno puno više sredstava što se tiče same zdravstvene skrbi. Rana intervencija je problem, umrežavanje cijelog tima stručnjaka je problem. Znači, tu se nailazi na dosta problema koji se zapravo pokušavaju riješiti. Udruga, ona sama pokušava koliko je to moguće, pa tako unutar projekta Slagalica imamo zaposlenog defektologa i jednu učiteljicu koji pokušavaju na jedan način olakšati tim roditeljima da izdavaju što manje sredstava za samu djecu. U Kaštelima, dakle, ona je predstavnica jedne udruge, u Kaštelima postoji još jedna udruga, to je Udruga tjelesnih invalida grada Kaštela i ustanova Centar za rehabilitaciju Mir. To su dakle tri ustanove koje skrbe o djeci sa posebnim potrebama i svi oni će biti dakle dio ove naše manifestacije kao i svih ovih godina. Što svaki od nas, građana, odnosno pojedinaca, Marijane, može učiniti za što kvalitetniju integraciju djece i mladih s posebnim potrebama u svakodnevnom životu? Pa možemo puno toga učiniti. Prvo da se, na primjer, svake pozvan da se priključi, evo, na primjer, udruzi Naša dica ili bilo kojoj drugoj udruzi putem nekakvih akcija, znači kada izrađujemo materijale, da se jave, svak može volontirati i na takav način pridonijeti bilo kakvom pomoći, od košnje trave oko udruge do izrade materijala,
pa ono najmanje nam je zapravo potrebna u tom trenutku ona financijska pomoć. Udruga se sad pokušava okrenuti i socijalnom poduzetništvu kako bi se na takav način financirala, jer je financija, znači donacija sve manje i manje. A pomoć, odnosno dobar savjet, osim djeci, potreban je naravno i roditeljima. Naravno, i roditeljima. Pomoć, potpora. Pomoć i potpora, jer roditelji se, prema nekakvim istraživanjima se pokazalo da djeci se pruža pomoć, ali roditeljima se ne pruža onaj dio psihološke pomoći koji im je potreban. I zapravo bi na takav način, prilikom te rane intervencije, se možda trebali aktivirati i stručnjaci da i njima pomognu. Zapravo da cijela obitelj bude uključena u jedan vid pomoći. Evo, par riječi čućemo i o Kaštelanskoj udruzi Kampanel, čak tajnik. Evo, danas imamo u gostima. Na vama je zahtjevna uloga za subotu. Eto, zahtjevno, prije nego što počnem govoriti, ja bih stvarno zahvalio Željki na jednoj ideji koja je na sveć vuče dosta godin, da bi to tila pribaciti sučurac i odabrala je baš ovaj dan kada je naša litnja fešta. Htio bih zahvaliti Željki koja stvarno brine o tim ljudima, tim posebnim namjerama. Mislim, to su stvarno krasna dica. Mi smo imali priliku u ovih 5 godina koji smo skupa plesa s njima, veseli se, piva. To je stvarno prekrasni osjećaj. To što se tiče toga. Mi smo to odabrali da bude to na našoj elitnoj fešti ovdje u Sučurcu, gdje bi pozvao sve ljude iz Sučurca i sve naše prijatelje koji će doći sa strane da se rado da zovu prodaj kupovanju tih suvenira, da pomožemo to udruzi naša dica. A udruzi Kampanel, evo, par riječi. A udruga Kampanel je poznata, ne bi puno tija govorio, eto, bit će dosta šušura i to. Udruga već djeluje već 15 godina, stvarno djelujemo dosta humanitarno i to radimo litne, zimske fešte, sve što božićne ove domjenke, sve. Inače, dakle, i tijekom godine imate svoje manifestacije godinu, na kojima. Ja uvijek rečem da mi živimo 366 dana u godini, tako da svaki dan ono neki šušur, pogotovo onda ima posla, nikada dosta zabavno. Ima posla, samo da bi pozvao ljude da se malo priključe, baš već pomalo starimo, tako da ja to sve izgleda. A posla ima? A ima posla, baš. Mediji su nezaobilazna karika kad su u pitanju ovakve manifestacije. Željka, vi to dobro znate. Kakva je tu suradnja, odnosno evo, kakav je bio odaziv medija za ovu manifestaciju? Moram se zahvaliti naravno svim medijima. Zaista imamo uvijek jako, jako dobru podršku medija, jer kao što znamo, bez njih je to upola manje odaziva. Uvijek je jako dobra suradnja, najavi se kroz sve medije, tokom čitavog dana, naročito kad je samo održavanje, poziv bude doslovce sa svih radio postaja, TV postaja, i ja se nadam da će tako biti i ove godine, da će odaziv biti dobar. Karnevalske udruge, one koje će moći i ove godine će sudjelovati, evo, ono što znamo, to su sve tri naše kaštelanske udruge. Kampanel, Polantana i Poklade su tu, Omiški gusari i Solina, Solinski cirimigine. Evo, to je ekipa koja je uvijek tu. Koliko je to sudionika, onako jedna okvirna brojka? Pa ove godine obično tu bude oko njih 50-ak ih bude koji sudjeluju u samoj toj prodaji, igrama. S obzirom da je ljeto, dosta ljudi radi, evo, vidjet ćemo, ali bez obzira koliko ih dođe, karnevali će odraditi svoj dio posla. Oni nastoje očistiti stolove štićenika u što kraćem roku. Svi suveniri se uvijek prodaju, rasprodaju, i onda nastane ono jedno veselje, jedno druženje, jedna fešta gdje oni se zabavljaju i plešu sa djecom i njihovim roditeljima, što i je najbitnije. I evo, za kraj uputit ćemo jedan poziv, odnosno poruku. E, izvolite, Željka, za subotu. Dođite u Kaštel Sučurac u 13. u subotu u 19. sati i budite i vi dio ovog humanitarnog projekta i kupite po jednu malu sitnicu na svakom štandu. Evo, poštovani gledatelji, sve ste čuli. Dakle, subota 13. kolovoza, Kaštel Sučurac. Neka bude vaše odredište. Hvala vam na gostovanju. Hvala.
Slijedi naša rubrika Tema tjedna. Sav prihod koji katedrala Svetog Duje ostvari u turističkoj sezoni ide na njezinu sanaciju. Naime, nakon 10 godina uređenje prvostolnice u Splitu se privodi kraju, a trenutno je u tijeku sanacija mramornog poda iz 13. stoljeća. Već godinama traje obnova unutrašnjosti katedrale Svetog Dujma. Dosad su obavljeni i složeni zahvati obnove kupole, vrata i svi unutrašnji zidovi koji su pažljivo očišćeni najsuvremenijim metodama i sačuvani u izvornom obliku. Prema mišljenju konzervatora, za kraj je ostao najsloženiji posao, obnova podnog dijela. Najvažniji dio te obnove, da kako su bovinine vratnice, nedavno smo slavili 800. obljetnicu njihovog postavljanja, ali isti dio toga zahvata zapravo je i pod ove prvostolnice, koji je kroz povijest doživio brojne degradacije, lomove, štete i stigao do nas, recimo tako, u fragmentima. Upravo zbog toga bilo je važno ploču po ploču izvaditi i staviti na restauratorski stol, spojiti, učvrstiti i, rekao bi, ponovo objediniti i vratiti je natrag kao u doba Bernarda. Dakle, ploču po ploču, taj posao se odvijao jedan dugi niz godina, već ovo je, mislim, treća godina kako se samo fokusirano radi na podu katedrale. Mramorni pod, čija sanacija je u tijeku, datira još iz 13. stoljeća za vrijeme velike pregradnje Splitske katedrale jednog od najvažnijih splitskih nadbiskupa, Bernarda iz Toskane, upravo onog čiji je gramatik Tregvan gradio Trogirsku katedralu. To je vrijeme previranja u crkvi, obračuna s herezama i vrijeme kada nastaje onakva liturgija kakvu danas poznajemo. Split je u tom trenutku grad silnog razvoja, proširio se iz zidova Dioklecijanove palače i u jednom trenutku bio glavni grad Hrvatske. Upravo tada i Splitska prvostolnica dobiva novo ruho na način da se sve u njoj redizajnira. Ali ono što je pratilo taj zahvat je između ostalog i arheološko istraživanje. Prilika je bila kada se otvore te ploče da se pogledaje i u slojeve, u dubinu zapravo poda prvostolnice. Ono što je začuđujuće, a zapravo smo na neki način znali za postojanje ranijega antičkog poda, je njegova sačuvanost. Gotovo u cijelosti, to su metri i metri kvadratni mramornog popločenja, opus sectile marmoreum, recimo ravenatskog tipa, je nešto što se nalazi 20 cm ispod cijelog poda prvostolnice. On, taj dio, taj pod se restaurira i ponovo pokriva. Šef splitskih konzervatora ističe kako će ipak jedan dio poda iz vremena antike biti izložen pogledima javnosti u kutu katedrale, no cijeli pod ne može biti izložen jer romanički dio čini cjelovitost katedrale. Jedan dio poda koji je obnovljen vidno se razlikuje od dijela koji još čeka obnovu. Pa vidljiva je razlika, da kako, jer te ploče su kroz povijest pucale, onda su improvizirano popravljane, lijepljene cementom, pomaknute iz svoje geometrije. Naravno, nekim dijelovima i grobne ploče, nekih novih grobova su to popločanje oštetili. Ono što mi sad radimo zapravo je između ostalog i čišćenje. Dakle, one se tretiraju isto kao i zidovi laserom, čiste se suvremenim tehničkim sredstvima i zapravo mi od raspadnutog starog poda radimo nove ploče koje zapravo nisu ništa izgubile od svog spomeničkog značaja. Kada posao obnove poda završi, Splitska prvostolnica imat će potpuno redizajniranu unutrašnjost katedrale s težištem na njezinu romaničku pretvorbu iz 13. stoljeća. Obnova je započela prije 10 godina i fokusirana je na romanički sloj koji je najbolje sačuvan, a valorizacijski to je iznimna vrijednost grada Splita. Posebno pomno se već zadnjih 6 godina čisti oplošje same katedrale, ali da kako pazeći da se ne uklone obrisi, ostaci i tragovi tog romaničkog zahvata. Računamo da tu godinu dana da će nam trebati još otprilike 1 000 000 kuna. Do sada je potrošeno oko 2,5 miliona kuna proračunskih sredstava,
a pri tom treba naglasiti da je crkva sa svoje strane izdvojila lavovski dio novca, praktički sve što katedrala zaradi ovim turističkim danima odlazi na restauraciju ovog prvorazrednog spomenika hrvatske kulture. Splitska prvostolnica doživjela je svoj redizajn u 13. stoljeću za vrijeme križarskih ratova i na križanju puteva koji su vodili na zapad i u Rim. Svi veliki graditelji i kipari prošli su u to vrijeme upravo kroz Split, kako bi na putu prema svetoj zemlji pokazali svoje veliko graditeljsko umijeće. Tako je Split skupljao znanja drevnih graditelja i doživio svoje zvijezdano doba. Dalmacijo zemljo, virovanje moje, kroz povijest čaresiš i more i poje. Trudima i znojem, iznili te vidi, partili su stari, ma ljubav ne blidi. Jer bonovatice, kama svine mlade, rađani na krugu sa tvoje i drade, letu kularine sa svoje i hrini, tamo do planine gdje su svoji zidi. Dalmacijo, Dalmacijo, zemljo, virovanje moje, kroz povišća resiš i more i poje, ispesa na more. Ljubav si i mriža, u svoje sebe.
i na terenu, ovdje mogu sve. Ovdje mi se otvaraju nove perspektive. Ovdje želim znanje. Ovdje se osjećam ugodno. Ovdje želim naučiti. Želim znanje, perspektivu, uspjeh. Biram Logos. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48, 49, 50 za očuvanje vašeg zdravlja. Da sam slobodan od želja i više nemam slabosti ni za ljubav hrabrosti. Sreća niti ima niti treba, ko će me očarati pa me razočarati. Našao sam mir na slobodi, u praznoj postelji i hladnoj sobi. Kako to opisati, ne mogu od sreće disati. Našao sam mir na drugoj strani, nemam osjećaj da neko fali. Kako to opisati, ne mogu od sreće ne disati. Sad sam slobodan od želja i nema smisla sanjati, na ljude se oslanjati. Sreća držat će mi leđa, sad imam život i svoju slobodu.
imam druge koje dođu i odu. Našao sam mir na slobodi, u tuđoj postelji i tuđoj sobi. Kako to pisati, ne mogu od sreće pisati. Našao sam mir na drugoj strani, nemam osjećaj da netko fali. Kako to opisati, ne mogu od sreće. Slabosti ni za ljubav hrabrosti, sreća. Kamere naše televizije bile su u Kaštel Lukšiću, naravno s razlogom. U dvorcu Vituri svečano je otvorena manifestacija Legenda o Miljenku i Dobrili, koja traje do 11. kolovoza, a na svečanosti otvaranja prisutni su mogli pogledati predstavu o najpoznatijim kaštelanskim ljubavnicima. Evo dio atmosfere. Uprizorenje Legende i ove godine upriličilo je Kaštelansko kazalište u suradnji s Kudom Ante Zaninović, a sve pod redateljskom palicom Roberta Raponje. Uloge mladih ljubavnika ove godine igrali su Aneta Grabovac i Donat Zeko. Pa bilo je divno raditi u svakom slučaju. Ove godine sam dobila novog partnera za Miljenka i odmah je to drugčija energija i na sceni. Drugo je živo biće pored tebe u ostalom. I ove godine su dodane jedno 3-4 scene, što znači da smo na neki način obnovili i osvježili predstavu. Iskustvo je divno, svaki put nešto novo naučim. Iako Dobrila kao lik ima ogromnu promjenu, a to je sama smrt Miljenka, ode u ludilo i to mi je bilo na prvu izuzetno teško naći to u sebi, ali na kraju kopaš po sebi i nađeš to.
Podsjetimo, trogirske plemičke obitelji Vituri i Rosani imale su posjede i kaštele u Kaštelukšiću. Plemička obitelj Vituri imala je kći Dobrilu, a plemić Rušinić sina Miljenka. Među njima se razvila ljubav, ali obiteljska svađa prisilila ih je da se potajno vole. Ljubav na kraju završava tragično, smrću ljubavnika. Zajedno su pokopani u crkvici Svetog Ivana u Rušincu. Umjesto imena, nad grobom im stoji natpis u kamenu, pokoj ljubovnikom. Polazimo od toga da je legenda po tome što je, to je dešavalo se u krajem 17. stoljeća ili točnije 1687. godine, i narod Kaštela je to, taj događaj prepričavao usmenim putem na prelima, na usmenom predajom. Međutim, i jedna i druga obitelj, i Rušinić i Vituri, su nastojali da se to ne širi, da se ne zna za to, jer je u ono vrijeme bila to velika sramota za događaj u plemičkim obiteljima na taj način. Prema tome, mi danas možemo sa sigurnošću tvrditi da je to bila istina. Poslije predstave organizirana je degustacija jela svjenčane trpeze Miljenka i Dobrile u atriju dvorca Vituri. Riječ je o rekonstrukciji delicija s kraja 17. stoljeća. Unatoč početnoj nervozi organizatora, događanje je popraćeno oduševljenjem prisutnih. Bili smo svi skupa malo nervozni, znate kako, kad ste organizator, onda imate nekakve dodatne i očekivanja i dodatne strahove. Ovaj put je to bilo vrijeme. Tako da nas je ono malo ono držalo u nervozi do zadnjeg časa. Hoćemo uspjeti održati predstavu, hoće li bura biti prejaka. Neka su se događanja otkazala. Evo, tako da smo zaista sretni i zadovoljni što smo uspjeli održati predstavu i što je bilo ovako zaista dobra. Bilo je nekakvih novih momenata, novih glumaca koji su ušli u likove već poznate, a i novih likova koji su uvedeni u samu predstavu. Tako da je bilo zaista, mislim, stvarno izvrsno. Cilj manifestacije je učiniti grad Kaštela poznatim upravo po ovoj legendi, te ga postaviti na kartu svjetskih destinacija povijesnih romantičnih gradova. I ove godine manifestacija je održana pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. Prijatelji, dobra večer, moja tugo. Večeras trebam vas, večeras teško je bez ljubavi. Dobra večer, prijatelji, dobra večer, moji drugovi. Potonuli su brodovi, u duši borim se, plačem zbog nje, zbog nje. Zove
dobra večer, prijatelji. Dobra večer, moji drugovi. Cijelu noć mi svirajte, snage treba mi. Gorim zbog nje, zbog nje. Je u listopadu domaćin Evropskog prvenstva u tajlandskom boksu, a naš gost tim povodom je predsjednik Hrvatskog saveza tajlandskog boksa Stipan Jurišić. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobro večer svim gledateljima TV Jadran. Evo, zaista, riječ je o velikom sportskom događaju, pa ćemo malo i o velikim brojkama. Koliko će biti sportaša na ovom borilačkom spektaklu, odakle sve stižu? Pa sama riječ kaže da je Evropsko prvenstvo, već je 35 zemalja najavilo svoj dolazak. Točno su koliko natjecatelja, teško je sada reći, ali mi predviđamo najmanje 400 i 600 natjecatelja će biti tu. Tu dolaze i njihovi treneri, dolaze i roditelji, i prijatelji sporta, i očekujemo u Splitu da će biti oko 1500 ljudi u tom dijelu godine. Veliki je ovo događaj i u turističkom pogledu, ali i u poslovnom. Ajmo malo to prokomentirati. Pa to ste dobro rekli, da je stvarno po našoj procjeni značajno, a isto tako su se ponijeli prema tome i grad Split na čelu sa gradonačelnikom Baltazarom i sa pročelnikom za sport Hrvoje Akrapom, koji su dali stvarno veliku potporu. Isto tako dali veliku potporu županije na čelu sa županom Ževrnjom i sa njegovim timom. I zaista su oni prepoznali taj jedan događaj koji je širi od sporta. Za primjer, iz Tajlanda su najavili dolazak ministrica sporta i turizma, to jednoj osobi, sa suradnicima, neki ljudi iz poslovnog svijeta, iz sportskog, i tako da očekujemo, evo Branko mi je rekao danas da mu je Ernesto Slavni, Ernesto Host, rekao da će doći Peter Arts, legendarni trener od Branka Cikatića. I tako da očekujemo zaista veliki broj svjetskih zvijezda iz tog sporta. Prvenstvo će trajati od 22. do 29. listopada, dakle svakako ćemo i u našem programu još o tome govoriti, najaviti. Velika dvorana na Gripama je mjesto događaja. Kako će se sve to odvijati s obzirom na broj natjecatelja, evo, ti dani kako su zamišljeni? Pa odvijat će se na način da će biti dva ringa. Na jednom ringu će biti djevojke, na drugom će biti momci. I svaki dan će biti natjecanje otprilike od 1 sat tamo do negdje 7-8 navečer. I ulaz će biti slobodan. Čak i potičemo da dođu u škole, da
da stvarno mladi sudjeluju u tome i ne sumnjamo da će sudjelovati jer Split je sportski grad i iznimno ljudi vole borilački sport. A što se tiče tajlandskog boksa, to je number one stand-up, u borbi stand-up sport u svijetu. I vjerujem da će biti organizacija na nivou. Upravo je bio tu jučer i danas predstavnik Europske federacije, ujedno svjetske, Dimitri Putilin, koji je pregledao kompletno dvoranu i zadovoljava uvjete i bit će bolji ambijent možda nego u Spaladium. Tako da smo se odlučili upravo za dvoranu na Gripe. Evo, za primjer, trebaju biti dva ulaza, jedan posebno za sportaše, jedan posebno za ljude koji su u organizaciji, ali vjerujem da to sve ispunjavamo i da će, i mora biti catering tu za prehranu osoblja, sudaca i svih službenih osoba, sportaša, tako da ćemo to sve uspjeti napraviti. Svakako, pred vama je sad dosta posla. Gdje se pripremaju naši sportaši i koliko će ih sudjelovati evo, na predstojećem Europskom prvenstvu? Pa Branko Cikać je izbornik i ne bi se htio miješati njegov posao, ali on je napravio jednu listu širu, muške i ženske ekipe. Oni će imati pripreme sada početkom rujna u Splitu. Ujedno je dogovorio jedan meč ogledni između Srbije, koja je dosta dobra u tajlandskom boksu, i Hrvatske u Osijeku. Tako da očekujemo, cijelo lito se trenira sigurno, treniraju svojim klubovima, imali su već neke zajednička okupljanja, ali sam uvjeren da oni koji budu nastupali bit će spremni. Poznajući Branka, svaki koji izađe mora biti spreman fizički, jer to je stvarno zahtjevan sport, i tehnički i fizički. Ja bih tako rekao. Vrijedno i zanimljivo svakako spomenuti da imamo jako dobre ženske ekipe u tajlandskom boksu. Moglo se čuti ovih dana da baš žene donose medalje. Pa dobro, žene stvarno su donijele dosta medalja, ali ne trebamo zaboraviti da je Branko Cikarić 5 puta bio svjetski prvak u tajlandskom boksu i više puta proglašavan broj 1 u tajlandskom boksu u svijetu. Evo, on je taj koji je donio tajlandski boks u Split 80. godina. I stvarno, zahvaljujući njegovom imenu, ja sam uvjeren da baš upravo zahvaljujući njegovom sportskom imenu smo i dobili ovo natjecanje. Evo, samo usput da kažemo, i vaša kćerka se bavi boksom i to je također prvakinja. Pa je, ona je bila evropska prvakinja u tajlandskom boksu. Dakle, geni su svoje napravili. Da. Dobro, jučer je održana preskonferencija koju su prisustvovali Branko Cikatić i Dmitri Putilin, izvršni član Upravnog odbora Međunarodne federacije tajlandskog boksa, koji je istaknuo da je Split veliki sportski grad, grad Gorana Ivaniševića, Tonija Kukoća, Branka Cikatića i tako dalje, te da očekuje da će tu izvrsno proći i ovo evropsko prvenstvo. Jeste li vi optimist onako bez ostatka da će dobro proći? Ja sam sigurno optimist. Da nisam optimist, ne bi ni bio u emisiji. Moram reći to da je taj Dimitri, koji je ovako mlado izgleda, ima 49 godina, inače je bio vrhunski borac u tajlandskom boksu, je oduševljen bio sa Splitom, sa ljudima ovdje, sa tom kućom slave, kad je vidio neka imena koje je on prepoznao tamo. Fasciniralo ga je, baš je bio pod impresijom i rekao je hvala Bogu da smo baš u Splitu to napravili. Pita mene kako će biti vrijeme u Splitu, ja govorim još je može biti kratki rukav. Kaže, on će se moći kupati, ja govorim hoćeš sigurno. I tako smo. Lijepo. Išao se kupati malo u pauzi i tako, oduševljen. Osim sportskog aspekta i televizijskog, naravno, prijenosa u više zemalja svijeta poput Kine, Japana, Tajlanda, prvenstvo bi prema riječima proslavljenog Branka Cikatića trebalo donijeti i mnogo zanimljivih prigoda za poslovnu suradnju sa zemljama Dalekog istoka. Svakako. Već sam prije naglasio da su najavljeni poslovni ljudi iz Tajlanda i drugih zemalja, i sportski djelatnici, biznismeni, i sigurno je to jedna prilika da oni vide Split, upoznaju mogućnosti, a evo i sama činjenica da je i predsjednica, pokroviteljica tog natjecanja dovoljno govori. Zatim tri ministarstva su se aktivno podržala nas, Ministarstvo sporta, turizma, turističke zajednice i Splita, i Županije, i Hrvatske. Podržali su nas maksimalno Ministarstvo unutarnjih poslova, koje daje autobuse, pratnju za VIP osobe,
Ministarstvo obrane sa Pleterom gdje daju smještaj u Dujlovu. Ujedno evo da usput kažem za VIP goste posebne, Hotel Art, Hotel Corner će nam pomoći da ih smjestimo. Za prijevoz koji je vrlo značajna stavka, zračna luka Split nam daje veliku potporu, prijevoz svih putnika do Splita i zračne luke, promet Split nam daje po gradu, prijevoz pojačane linije itd. Zaista je odaziv sveobuhvatan, ja bih rekao. Bez politizacije, bez ičega, stvarno svi su nam izašli u susret, svi se vesele. A evo ja ću reći jednu drugu stvar. Čak je bilo razgovora i o tome da bi iduće sportske igre svjetske bile u Splitu, koje obuhvaćuju i judo, i boks, i kickboks, i karate, i taekwondo i tako dalje. To je nedavno počelo i to bi stvarno bilo velika stvar. Split je svakako spreman na takav izazov. Što vi mislite? Sigurno da je spreman. Mi smo sportski grad i ja sam ponosan na to. Kažemo i ovo, u konkurenciji su bili i Pariz i Bukurešt. Međutim, kad su u Međunarodnoj federaciji vidjeli slike Splita, uzviknuli su nima Splita do Splita. To je točno. Napravljena je dobra promidžbeni materijal i stvarno su bile slike, ja sam to vidio, impresivne i one koje radio svaka čast. Ali ja još jedan ponoviti, glavna osoba je Branko Cikatić. A to je nevjerojatno koliko ga ljudi vole. Ja sam puno putovao po svijetu, kroz sport i s drugim poslom. Gdje sam god došao, kad kažem Branko Cikatić, oni znaju da to Split i Hrvatsko. To je nevjerojatno koliko je on cijenja vani. I ja dođem, recimo, Mađarsku, na Debrecen svjetsko prvenstvo, sretnem Don Wilsona koji ima borbu. Ja odmah zovem Branka, spojim ih, to je oduševljenje. Mike Anderson, osnivački boksinga recimo, i Peter Arca. Nevjerojatno nešto, to je stvarno legenda živuća tog sporta. Koliko će sportaša braniti boje Hrvatske? Evo, znali se sad već. To još ne znamo. Recimo ima 14 muških kategorija i mogućnosti 10 ženskih. Međutim, počinje od 42 kg, mi nemamo takve seniore. Tako će biti možda malo smanjeno, ali uglavnom bit će sigurno po meni 15 koji će braniti boje. Od 10 do 15. Tko su nam najjači protivnici, iz kojih zemalja? Pa, Rusi su dominantni u svakom slučaju u borilačkom sportu. Dobili su skandinavske zemlje, Nizozemska, nije loša Njemačka. Dobra i Turska i ove zemlje više Sovjetskog saveza. Tko su favoriti osim hrvatskih sportaša? Evo, vaši favoriti, ako nije nezahvalno pitanje. Pa ne znam, vidit ćemo. Uglavnom, ja budem iskren, u zadnje vrijeme i ne pratim toliko to. Prestao sam raditi kao trener prije 5 godina, tako da manje pratim sad ko je najbolji. A tu znaju nastupiti i profesionalci. Znaju nastupiti i profesionalci. Tako da će biti stvarno mečeva vrhunska. Ja sam možda i iznenađenja. Iznenađenja, da. Teško to prognozirati. To je amaterski. I pravo nastup imaju svi. A mogu naglasiti to sada da je taj tajlandski boks stvarno zastupljen po svim kontinentima i to je jedinstvena federacija u svijetu. Nije kao boks u kickboksu i drugim borilačkim sportovima, ima više federacija. To je jedna i nema druge. I zaista je tu konkurencija velika i teško se tu, pogotovo u toj muškom dijelu, probiti. Jer stvarno dolaze vrhunski borci koji žive taj sport. I teško je napraviti u seniorima vrhunski rezultat. To je, kako je to Branko uspio, to samo Bog zna koliko on radio i kako on to trenirao, to je fenomen. Biće uzbudljivo na gripama svakako. Biće sigurno uzbudljivo, to su borbe vrhunske. Tu su, evo da vam kažem, za razliku od kickboksa, tu su koljena, ima guranje, bacanje. To je, stvarno mora biti spremni. I runde su po 3 minute, ne 2 recimo kao u kickboksu. 3 minute ni lako ni zažar. I bit će stvarno dobri borbi. Ja sam uvjeren u to. U svakom slučaju i u Hrvatskoj će porasti interes za ovu borilačku vještinu i sport, premda se inače u posljednje vrijeme bilježi taj jedan rast interesa mladih upravo za tajlandski boks.
Pa je, pojačan interes. Taj tajlandski boks, evo, to je prepoznala i olimpijski svjetska organizacija. I nas podržava naš olimpijski odbor. I taj, evo, sigurno 2024 će biti u olimpijadi tajlandski boks, možda i 20. Uh-huh. To je već odlučeno, da će sigurno ući. Sad je samo pitanje da će biti 20 ili 24. Da, da. Tako da je to stvarno priznat sport. Zahtjevan je, ali neka su manje ozljede možda nego rukomet, neko drugom sportu. Aha. To se to radi kako treba, ako čovjek kondiciju, onda nema. Da. Ako su fair worci, onda nema ovaj problem. Uh-huh. Ali, kažem, taj sport je dobar, treba djecu izvući od kompjutera i tih počasti kuće i ulice, jedno i drugo sada. Sad ima problema i na ulici i u kući. Dvije opasnosti. Dobro, svakako, gospodine Vršić, do Evropskog prvenstva u Splitu ima još 2 mjeseca i nešto još i malo više od toga, pa ćemo mi svakako o pojedinostima još izvještavati, evo, i u našem programu. Toliko za sada, hvala na gostovanju. Hvala vama. Sve što ljubav uzvrati, zlatnim sjajem to zablista. Ja ću tebi ljubav vratit, samo dušo budi ista. I ne skrivaj lice meni, djevojka si za sve vike. Pogledaj nas i još smo smeni, kano smiraj sve te slike. Nije sviće na teraci da okiti stare zide, već za našu ljubav krasi sve do zadnje ko se side. Nije cviće na teraci da okiti stare zide, već za našu ljubav krasi sve do zadnje ko se sile. Daj mi usne da ih ljubim, u posriće kad se slomim, da te nikad me izgubi i do kraja da te voli. I ne skrivaj lice meni, djevojka si za sve vike. Pogledaj nas i još smo smeni, kano smiraj sve te slike. Nije cviće na teraci da okiti stare zide, već da našu ljubav krasi sve do zadnje ko se side. Nije cviće na teraci da okiti stare zide, već da našu ljubav krasi sve
se zide. Svetog roka, kad se putem spuštaš doli, bljesne ljubav preduboka, bljesne ona koju voli. Vrime stani, oko pamti, to je slika koja liči, devet slova zlatom plamti, devet slova jedne riči. Dalmacija, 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 Dalmacija. Ili voli desno sina bile boje, u sredini svitli sveto moje more. Tu znam svaki kamen, gola ali draga rebra, mjesec more poljubija, ostavija trago srebra. Vrime stani, stasanija, to je slika koja liči, devet slova srebrom sija, devet slova iste riči. Dalmacija, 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 Dalmacija. Ili voli desno sina bile boje, u sredini svitli sveto moje. Devet slova, devet slova kralja svih tenora. Tvoja pisma naš je simbol, tvoj glas je naše zlato. Dalmacija će te uvijek pamtit. Adio, adio, vinko naš. Bili voli desno sina bile boje, u sredini svitli sveto moje more. Tu znam svaki kamen, tu sam se rodija, tu je srca plave, to je Dalmacija.
Na kraju smo još jednog izdanja Čakule na Jadranu. Hvala na pozornosti. Ostanite naravno i dalje uz naš program. Srdačan pozdrav!